Dobra vam ova ljetna vruća večer iz Bibinja. Mi smo mješoviti pjevački zbor Kondura Kroatika Zadar na čelu sa našim dirigentom, maestrom i umjetničkim voditeljem zbora Ivom Nižićem. Večeras ćemo vam pjevati klavske pjesme u zborskoj interpretaciji po prvi puta ovdje na vašoj pozornici ljetnoj, pozornica poznatog i slavnog raspjevanog Bibinja, tako da evo, veselimo se što ćemo se družiti s vama večeras u Bibinju.